Poštovani gledatelji i gledateljice, drago mi je da ste i danas s nama u našoj današnjoj TV emisiji Novi milenij. Unatoč općoj situaciji, tehnološki život nije stao, već je i dalje iznenađujuće dinamičan. Naravno, na globalnoj razini. Ericsson je kroz intervjue s 25 proizvođača originalne opreme iz različitih sektora došao do 6 ključnih pokretača koji će promijeniti putanju njihovog sadašnjeg poslovanja. Ericssonov novi izvještaj Povezane industrije, vodič za uspjeh digitalne transformacije kompanija, vodi kompanije prema uspješnom prolasku kroz njihove digitalne tranzicije. U razgovorima s 25 globalnih proizvođača originalne opreme, industrijski stručnjaci identificiraju svoje izazove vezane za digitalizaciju i ciljeve koji žele postići. Opisuju kako mobilna tehnologija i 5G omogućavaju da njihova digitalna transformacija dovede do bolje usluge njihovim kupcima. Zastupljeni su sektori poput pametnog mjerenja potrošnje te automobilskog i industrijskog sektora. Očekuje se da će broj mobilnih IoT veza doseći 5 milijardi do 2025. godine, a velik dio tog rasta odnositi će se na kompanije. Gartner očekuje da će do 2021. godine 50% proizvođača originalne opreme koristiti svoju IoT ponudu za pribavljanje podataka o upotrebi kako bi na temelju njih gradili svoju proizvodnu strategiju. To je porast u odnosu na današnjih 25%. Do 2022. godine 75% proizvođača originalne opreme koristiti će svoje IoT proizvode za prodaju nove usluge ili za ponudu potrošne robe svojim korisnicima, što je porast u odnosu na današnjih 28%. Te brojke upućuju na obećavajući potencijal za kompanije koje razumiju potrebu digitalne transformacije svojih proizvoda i poslovanja. Izvještaj daje pregled 6 uobičajenih pokretača među ispitanim kompanijama. S poslovnog stajališta oni trebaju transformirati proizvode i usluge kako bi ostali konkurentni te optimizirati ih za povećanje učinkovitosti i postizanje ciljeva održivosti. Sa stajališta tehnologije pokretači uključuju digitalizaciju s automatizacijom i uvide utemeljene na podacima, sigurnost kao prevenciju potencijalnih prijetnji te fleksibilnost za širenje proizvodnje. Postoji niz svjetskih problema koji su istovremeno zastrašujući i hitni, zbog čega rješenja jednostavno ne mogu čekati. Svijet mora ubrzati proces otkrivanja kako bismo se uspješno mogli pozabaviti skupinom sistemskih izazova u područjima kao što su politika, ekonomski trendovi, društvene odluke i prirodne znanosti. Vrijeme i okolnosti u kojima živimo nam svakodnevno ukazuju na nužnost ulaganja u istraživanja. Nadamo se da će ove misli prevladati i kod nas i da nećemo u narednih 5 godina postati samo potrošači konzumnih proizvoda i zemlja iz koje je mladima primarni cilj otići negdje drugdje. Danas konvergencija novih tehnologija, uključujući umjetnu inteligenciju i kvantno računarstvo, omogućuje razmatranje šireg spektra pitanja, što ranije iz tehnoloških razloga nije bilo moguće. Uzmimo na primjer materijale. Svjetska potražnja za njima raste. Hitno moramo dizajnirati nove materijale za rješavanje neodgodivih društvenih izazova koji su određeni u UN-ovim ciljevima održivog razvoja. Proces dizajniranja i otkrivanja materijala tradicionalno je dug i složen, jer je prostor potencijalnih kombinacija kemijskih elemenata nevjerojatno velik. Iako zvuči nevjerojatno, mogućih je kombinacija više nego što ima atoma u svemiru. Otprilike potrebno je 10 godina, ali između 10 i 100 milijuna američkih dolara za otkrivanje jednog novog materijala sa specifičnim svojstvima. IBM-ov cilj je smanjiti broj potrebnih godina i sredstava za 90%. U skladu s navedenim je i ovogodišnja IBM-ova 5 serija publikacija 5 predviđanja koja bi trebala stvoriti načine kojima će tehnologija promijeniti naše živote u sljedećih 5 godina. Dakle, 5 ovogodišnjih predviđanja koje ćemo ostvariti u sljedećih 5 godina su: moći ćemo učinkovitije skupljati CO2 i pretvarati ga u nešto korisno. Replicirati ćemo sposobnost prirode da pretvori dušiku u atmosferi u gnojivo bogato nitratima, hraneći svijet koji raste uz istovremeno smanjenje utjecaja gnojiva na okoliš. Otkrićemo nove materijale za sigurnije i ekološki pogodnije baterije, sposobne podržati obnovljivu energetsku mrežu i održiviji transport. Unaprijediti ćemo proizvodnju materijala, što će omogućiti proizvođačima poluvodiča da poboljšaju održivost svojih proizvoda. U sljedećih 5 godina želimo pomoći u stvaranju tretmana za pomoć liječnicima i radnicima u prvoj liniji borbe protiv novih po život opasnih virusa u većim razmjerima nego što je to trenutno moguće.
Ponešto se ipak događa i kod nas, pa pogledajmo. U Zagrebačkom kongresnom centru Antunović 8. listopada održan je stručni skup Nova era prometa. Skup je bio podijeljen u 3 tematske cjeline, a održana su predavanja o električnim vozilima, onima na plin, vodik i gorive članke, a također su predstavljena i rješenja za održivi razvoj prometa. S nama je profesor Frano Barbir, trenutačno upravo nedavno umirovljeni profesor Fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Splitu, predsjednik Hrvatske udruge za vodik i pionir primjene vodikove energetike u Hrvatskoj. Evo, profesor Barbir, gdje je Hrvatska kada je riječ o vodikovoj energetici? Hrvatska se pokušava uklopiti u ove planove Europe. U Hrvatskoj još nema primjene vodika, ali radimo na tome i nadamo se da će uskoro biti. Problem je sa vodikom, znači ne može samo imati primjenu vodika, nego moramo imati i vodik. Dakle, moramo i proizvesti vodik, i skladištiti vodik, i distribuirati vodik, pa radimo na tome. Koji bi bili potencijali Hrvatske i kad je riječ o akademskoj zajednici, i kad je riječ o hrvatskom gospodarstvu za primjenu vodika? Svi znamo koje bi mogle biti konačne koristi za nekakvu zaštitu okoliša i energetiku. Gdje su praktične primjene, znači akademska zajednica i gospodarstvo? Na fakultetima se radi na vodiku. I kod nas na Fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu. Tu imamo istraživačku grupu koja već dugi niz godina radi na europskim projektima. Napravili smo čak i neka vozila u početku, samo da pokažemo šta se može napraviti sa tehnologijom. Na Fakultetu strojarstva i brodogradnje također su napravili bicikl na vodik, punionicu na vodik, rade istraživanja u vezi elektrolizatora. Dakle, postoji neka osnova. Industrija se tek pokazuje interes za vodik, ali opet kažem, treba imati industriju i proizvodnje vodika i distribucije i primjene vodika. Primjene vodika su razne u vozilima, pa eto, nadamo se da će to ipak krenuti u Hrvatskoj. Postoji taj veliki problem i kod elektromobilnosti i kod vodika, problem što je bilo prije kokoš ili jaje. U kom smjeru ide daljnji razvoj kada je riječ o vodiku u Hrvatskoj i u svijetu? Niko još ne kupuje auto na vodik jer nema ga gdje puniti, a niko ne radi punionice jer nema auta na vodik. I to se može presjeći jedino projektima kao što recimo ovo za grad Zagreb, da se naruči 20 autobusa i za njih se napravi punionica. Sad već postoji punionica, možda ne jedna nego 2. Kad postoji punionica, onda će ljudi kupovati auto na vodik ovdje gdje ima prednost. Ja jesam Zagrebčanin, ali mene čudi da je grad Zagreb prvi koji će uvesti vozila na vodik, kada smo zapravo sa prvim planovima i projektima energetike vodika krenuli u Splitu. Zagreb ima tramvaje, Split ima samo stare autobuse na dizel. Zašto možda splitski promet nije krenuo u tom smjeru sa vodikom? Ja sam isto lokal patriota. Grad Split je zapravo bio uključen u projekat u Briselu i ja sam bio njihov predstavnik tamo. Oni su nabavili autobuse isto sa europskim poticajima, ove nove, odnosno Eurodizel 6 autobuse i to ih je zadovoljilo za sada. Dakle, ne gledaju u perspektivi u sljedećih 5-10 godina da će trebati dekarbonizirati transport, pa nadam se da će Split možda biti onda sljedeći nakon Zagreba. Igor Ban, voditelj odjela elektromobilnosti u tvrtki Pirex, također je bio jedan od sugovornika našeg foruma Nova era prometa. Reći će nam nešto više o izrazu hardware agnostic vezano uz elektromobilnost. Što to zapravo znači? Mi smo tvrtka koja je specijalizirana za pružanje rješenja krajnjim klijentima. A to znači da imamo ugovore sa različitim dobavljačima i znači ne tražimo rješenje konkretno samo od jednog dobavljača. Znači mi smo specijalizirani za tu tehnologiju od više različitih dobavljača da možemo klijentu ponuditi najbolju uslugu i najbolje rješenje. Hoćete reći, vi nabavljate opremu iz cijelog svijeta, spajate to u suvisli sustav i nudite to kao zapravo hrvatsko rješenje. Tražimo najbolje prakse, najbolje rješenja koje su se već pokazala na zapadnim tržištima i od toga pokušavamo onda naći najbolje rješenje za naše korisnike. Pirex je bila firma koja je prije 10 godina proizvodila praktično sve za benzinske postaje. Vidim da se sada nekako usmjeravate na elektromobilnost. Hoćete li možda razvijati i nekakva postrojenja za punjenje vodika u tom smjeru ići? Pirex je tvrtka koja je nastala baš na benzinskim servisima i svemu ostalome.
Taj dio i dalje postoji, to je i dalje core business tvrtke, ali normalno prije 2-3 godine smo počeli aktivno razvijati ovaj dio sa punionicama. Konkretno tu u Hrvatskoj što se tiče punionica najponosniji smo na referencu za HEP, ultrabrze punionice, konkretno za njih, jer to je baš prva mreža ultrabrzih punionica, snage 175 i 350 kW, a ovo drugo sve je manje više klasika. Ne? Osim rješenja svijeta, imali možda još nabavljati li opremu od nekih hrvatskih proizvođača, vaših podizvođača? Konkretno u Hrvatskoj ne, još za sad. Mislim, osim što koristimo normalno naše tvrtke kao partnere koje nam pomažu u integraciji tih sustava, instaliraju za nas održavanje sustava i ostalo. Jer kod nas postoji nekoliko proizvođača punionica, ali bolja rješenja postoje trenutačno vanje. U nastavku emisije reklame. Vraćamo se brzo, pa i dalje ostanite s nama. Naša priča započela je kao sjajna ideja. Ideja da prenosimo strast prema stvarima koje volimo i da shvatimo da mi to možemo. Studiraj najkreativniji dio ekonomije, marketing digitalnog doba. Sad je trenutak da staviš algebru na prvo mjesto. Nice display. Gdje su mi slušalice? Toliko su malene i minijaturne i mase su samo 6 grama da ne znam uopće gdje sam ih stavio. Gle, pa tu sam ih ostavio. Dakle, ne radi se o malim svijećama, nego o GVC-evim Bluetooth slušalicama. True Wireless stereo model, znači sa jako lijepim ergonomskim dizajnom, ali ono što je najbitnije kod ovih slušalica i koje se ističu odnosno na sve druge modele na tržištu jeste njihov aeroslim dizajn. Dakle, ja ću staviti sad slušalice u uho. Evo ga. Desna. Lijeva. I recimo da idem trčati. Ono što još karakterizira JVC-ove Bluetooth slušalice jeste i aerodinamični dizajn. Aeroslim dizajn omogućuje da prilikom trčanja, znači koliko trčimo 30-40 km na sat, vozimo se na biciklu, znači bavimo se nekakvom vrstom sporta, ove slušalice onemogućuju kovitlanje zraka. Znači imamo manje stresa tijekom šetnje, tijekom trčanja, tijekom bavljenja sportom, a ukoliko nam dođe do nekakvog zraka, evo mi ćemo sada stvoriti recimo tu jedan umjetni vjetar uz ovaj tu ventilatorčić, nema ništa. Ništa se ne osjeća, ništa ne utječe na kvalitetu zvuka i nema nikakvog niti stresa pri svemu tome. Uz jedno punjenje, baterije u JVC-ovim slušalicama traju do 9 sati, a ukoliko ih izvadimo i stavimo u postolje za punjenje, dakle imamo tu jedno jako lijepo postolje za punjenje, slušalice se magnetski spajaju doslovce sa postoljem, dakle ne mogu uopće ispast van, ništa im se neće dogoditi. Baterije će se za samo 10 minuta napuniti za čak sat vremena slušanja glazbe. Ukoliko ih punimo ipak do kraja, u tom slučaju imamo, dakle, rekli smo 9 sati, a samo postolje omogućuje još dodatnih 18 sati slušanja. Ukupno 27 sati. Za 27 sati možemo napraviti desetke tisuća koraka, otrčati pa ne znam ni ja koliko puta vjerojatno oko Zagreba, a sa sobom obavezno nosimo i znači postolje za punjenje koje se inače dodatno napunjava poput bilo kakvog drugog uređaja na kućnom punjaču. S prednje strane
same kutijice nalazi se indikator napunjenosti baterija, a isto tako i na baterijama vidimo da se pune. JVC je inače jako izdašan prilikom kupnje, dakle dobit ćemo čak 3 različita dodatka, dodatne silikonske umetke za uši u različitim veličinama. Evo imamo točno plavu boju, dakle 3 veličine plavih, jedne su na slušalicama i imamo i još jedne bijele. Dakle, možemo se prilagoditi stilu, a dodatno za rezervu JVC nam je dao i dodatna zakrilca koja se inače nalaze tu na tijelu same slušalice. Dakle, to je tu dodatak koji dodatno učvršćuje samu slušalicu unutar uha i na taj način smo sigurniji dok trčimo, dok se krećemo, dok se saginjemo, da ne bismo slučajno izgubili samu slušalicu. Ukoliko nam slučajno slušalica padne na pod, dovoljno je doslovce oprati sa bilo kakvom vodom, možemo se praktički s njom i tuširati isto. Ukoliko volimo trčati po kiši, niti to nije problem za ove JVC-eve slušalice. Dakle, uz IP55 standard, one su vodootporne, znači ne smeta im voda, ne bi se smjele uranjati u samu tekućinu, a zgodno isto tako što im i niti prašina ne smeta. I na kraju možemo reći kako je samo pakiranje ovih tu slušalica lijepo. Dakle, govorimo o modelu HAE5T. Spajanje na nekakav izvor glazbe obavlja se dakle putem Bluetootha, dovoljno je na pametnom telefonu samo potražiti slušalice, znači nađemo njihovu oznaku i nakon toga se slušalice spajaju. Inače, za razliku od mnogih drugih modela na tržištu, JVC-ove slušalice se ne spajaju jedna s drugom. Dakle, nemamo situaciju da se najprije spojimo na jednu slušalicu, a onda se one međusobno uparuju, nego se ovdje događa uparivanje sa svakom slušalicom zasebno. I u tom slučaju, recimo, doslovce, ukoliko se nam baterija može pri kraju ili jedna se slušalica više potrošila, jednu slušalicu doslovce možemo prestati koristiti, a drugu slušati. Naravno, zgodno je što možemo i dijeliti slušalice sa drugim prijateljima, što je zgodno na neki način u ovim vremenima. Ne moramo koristiti one žičane slušalice. I na kraju još recimo i zgodno nekoliko detalja oko samog upravljanja slušalicom. Obje slušalice sa vanjske strane imaju osjetljivu površinu na dodir, znači dovoljno ih je samo dotaknuti i obaviti neku radnju. Naprimjer, ukoliko ih samo jedanput dotaknemo, konkretno desnu slušalicu, glazba koja svira ili s nekim s kim razgovaramo, možemo ga mutati. Čut će se otprilike negdje 5 do 10% jakosti glazbe, što je zgodno ukoliko recimo prolazimo preko semafora pa trebamo pogledati ili s nekim razgovarati, ne moramo pauzirati glazbu. Ukoliko na desnu tipku 2 puta dotaknemo, poglasnit ćemo zvuk. Ukoliko napravimo 3 puta, u tom slučaju isključujemo i uključujemo pozadinski bas. Dakle, možemo imati jače izražen bas i manje izražen bas. Ono što je zgodno kod mutanja i unmutanja jeste da se zvuk postepeno pojačava. Znači, nemamo naglo, ukoliko smo recimo ranije slušali jako glasno glazbu, napravimo mutanje nekakvo i nakon toga ponovo želimo nastaviti sa slušanjem glazbe, neće doći do naglog pojačavanja zvuka, već se on postepeno pojačava, a lijeva slušalica, ona, ukoliko znači tipknemo po njom jedanput, u tom slučaju se glazba pauzira, stisnemo 2 puta, glazba se stišava i to su sve vrlo jednostavne funkcionalnosti ovih tu JVC-evih slušalica. U proteklom periodu, ono malo toplijem, snimili smo nekoliko priloga i najava sadašnjih aktualnosti. Dobar dan, nalazimo se u prostorijama trgovine Yellow Store u Zagrebu, Frankopanskoj, specijalizirana fototrgovina, Nikon Brand Store, znači za sve ljubitelje žutog brenda, žute boje Nikona, sve ime, znači apsolutno sve od aparata, od dodatne opreme za probati, za pitati savjet, na svoje vlastite oči se uvjeriti u bilo što vas zanima. U principu Nikon je krenuo za razliku od nekih ostalih brendova dosta kasno sa mirrorlessima. Nikon je uvijek bio okrenut profesionalcima i oni ništa nisu radili bez da naprave nekakav vrhunski proizvod. Tako je i bilo sa Z serijom. Znači, Nikon je svoj ulazak u mirrorless seriju čekao dosta dugo, ali kad je izašla Z serija, krenuli su sa Z7 aparatom, znači odmah top model. I mi danas već sada imamo respektabilan broj aparata i objektiva u mirrorless seriji. Nakon toga je izašla DX varijanta
Z50 sa smanjenim crop senzorom i nedavno je izašao Z5. Rekli bi entry, znači početni ulazni full frame, ali po onom što smo vidjeli, po onom što smo testirali i kakve rezultate, nadmašio je on tu riječ početni ili entry, jer stvarno je jako dobro i jako lijepo radi. Osim znači Nikona za fotoaparate, Zhiyun gimbali, znači stabilizacija za fotoaparate, akcijske kamere Insta360 GoPro, DJI dronovi, mikrofoni Rode i Saramonic, Tether Tools kablovi za za povezivanje fotoaparata i rad preko računala. Jedini u ponudi imamo Acer Concept D računala za obradu video i fotografija. U torbi imamo Love Pro i Compagnon, to su vrhunske fototorbe. LED rasvjetu, Aputure i SanDisk kartice, najbrže i najbolje memorije. Naši djelatnici i djelatnice se svakodnevno educiraju. Tehnologija napreduje svakim danom i jednostavno mi smo napravili koncept da u principu sve ono što nam dolazi i svaki novitet koji dolazi, da mi to isprobavamo. I mi to isprobavamo i snalazimo se s tim, učimo, pokušavamo se educirati na taj način da sami probavamo, a i educiramo se tako što naši korisnici koji dolaze tu i probavamo mi s njima i razmjenjujemo iskustva, tako da za svaki proizvod uvijek nađemo najbolje rješenje. Pozvao sam vas da pogledate neke novitete 14.10. Svako bi vas pozvao da i u buduće pratite ovu TV emisiju, jer će biti vrlo zanimljivih najava i zanimljivih reportaža. Tako smo stigli i do kraja naše današnje emisije u kojoj smo zajedno prošli dosta tema i događanja, a s istima nastavljamo idući tjedan u isto vrijeme na istome mjestu. Stoga, do idućeg susreta, lijep pozdrav i ugodan nastavak gledanja našeg TV programa.